Dobar vam dan u novoj emisiji Gradska stica portala Volim Ivanić. Danas nam je gošća ravnateljica Gradske knjižnice i čitaonice Ivanić-Grad, Senka Kušar-Bisić. Senka, dobrodošla u emisiju. Hvala na pozivu, zadovoljstvo mi je biti ponovo ovdje u tvojem društvu. A, tek nama. Dakle, ovako, ovih dana je noć knjige. Je li noć knjige zapravo manifestacija moći knjige i čitanja? Pa trebala bi ta moć i noć knjige zapravo biti cijelo vrijeme. Ono što je zapravo naše poslanje u knjižnici, naglasak na knjigu i na sve ono zanimljivo što prati knjigu. Ne samo da se fokusiramo oko tog jednog datuma, jednog dana, nego općenito, ali naravno pojačani programi upravo u vrijeme održavanja noći knjige. Ove godine to nekako obuhvaća nekoliko dana, to jest odvija se od petka 22. travnja do ponedjeljka 25. Bez spavanja. Nema spavanja, samo čitanje i zabavljanje uz knjigu. Pa da čujemo, evo kako je program. Evo, za petak smo zamislili, krećemo čitanjem slikovnica Vrtićancima. Tu smo angažirali našeg dogradonačelnika, gospodina Tomislava Cuvaja, koji će preuzeti ulogu čitača. Već smo imali slične suradnje, jedne godine i sam gradonačelnik čitao i to je Vrtićancima jedno zanimljivo iskustvo, pa evo, ponavljamo to u sličnom aranžmanu. Imamo besplatan upis za sve one koji se upisuju u knjižnicu prvi put. Tako da, bez obzira radi li se o djeci ili odraslima, evo, pozivamo sve one koji nisu upisani da slobodno dođu na naše obje lokacije u Ivanić gradu i u Kloštar Ivaniću i da se besplatno upišu. To je samo ta tri dana, četiri dana? Ili je to... to je samo u petak. To smo rezervirali samo za petak, znači za taj sam početak noći knjige. Onda u ponedjeljak imamo dvije aktivnosti, ponovo su obuhvaćeni i djeca i odrasli. Za djecu zanimljiva radionica stripa sa Darkom Macanom, tebi poznato ime, da. Definitivno Spiritus Movens. Pripremite dobar stolac. Scene što se tiče stripa, zanimljivo lice i vjerujem da će biti vrlo duhovi, zanimljivo. Da. Bilo ga je problem uloviti i nijako, dobiti, da. Definitivno je. Bukira na sve strane, ali evo, uspjeli smo. A onda na večer u ponedjeljak 25. travnja imamo isto jedno zanimljivo predavanje ekologije Indijanaca. Predavanje organiziramo u suradnji sa udrugom Nova Akropola. Budući da je tema noći knjige Sloboda, onda definitivno Indijance i njihov život u suradnji sa prirodom možemo naći upravo u toj temi. A tu je i Dan planeta Zemlje koji se održava u travnju, pa je tema i više nego povezana sa svime time. Nadam se za ovu noć Indijanaca da niste uzeli za čuvare kao ovo je. Jesmo. Dođi pa provjeri. Kakva je suradnja zapravo, evo, povodom ove manifestacije? Vidim, s vrtićem je očigledno ok, sa školskom. Je li će škola nešto posebno raditi u Ivanić gradu ili će doći na vaše programe? Mi imamo jako dobru suradnju i sa vrtićima i sa školama. Pokušavamo obuhvatiti zaista sve dobne skupine. Od vrtićanaca, od onih najmanjih predškolaca, radionice, kao i na primjer ovu radionicu stripa, bilo koju književnu tribinu namijenjenu djeci, uvijek organiziramo sa nekom od škola, sa određenim razredima, tako će biti i sa Macanom. A imamo jako dobru suradnju sa srednjom školom, ako mogu evo odmah napomenuti i za svibanj što organiziramo, budući da je tu i srednja škola uključena. Naime, mi smo dio projekta Erasmus Plus Europske unije, nacionalna i sveučilišna knjižnica je nositelj projekta. Taj projekt se održava u nekoliko europskih zemalja kao što su Srbija, Cipar, Danska i još neke. A nacionalna i sveučilišna knjižnica je pozvala nas, Gradsku knjižnicu Ivanić-Grad, na suradnju. Mi smo naravno odmah prihvatili, prihvaćamo sve zanimljive pozive gdje mi možemo nešto naučiti, a isto tako gdje mi možemo predstaviti našu knjižnicu. Riječ je o projektu Citizen Enhanced Open Science in Southeastern Europe Higher Education Knowledge Hubs. Evo, zvuči vrlo ovako stručno. Ili u prevodu, kao što bi rekli. Povezivanje građanske i otvorene znanosti. I tu smo onda uključili srednju školu, 20 djece srednje škole. Odlazi u nacionalnu i sveučilišnu knjižnicu. Tamo će biti organizirana aktivnost izgradnja tematske zbirke Pčele, život ljudi.
Oni će biti upoznati sa otvorenom i građanskom znanosti općenito, načinima pretraživanja mrežnih stranica, mrežnog sadržaja, i oni će kreirati tematsku zbirku pod navedenim naslovom koja onda ostaje u trajnom nasljeđu za buduće generacije. Znači, upravo taj naglasak i povezivanje visokoškolskih institucija i narodne knjižnice kao što je naša i građanstva prema otvorenoj znanosti. Pretpostavljam da će tamo biti, da će to biti odabir djece baš koje to zanima, da neće postati samo jedan razred. Ne, neće samo jedan razred. Konačno, tako inače volim kad se događa. Da. Znači, onoga koga to zanima, njega šalje i on se tako razvija. To smo odmah u samom startu u odlično suradnje sa školom, pregovorima da. Pričali sa ravnateljicom gospođom Ilić. Da. Odmah smo napomenuli upravo to da se odaberu djeca koju to zanima i njima jednostavnije ako se iz više razreda uzme učenika, a ne jedan razred pa da gube cijeli dan na nastavi. Tako da pokušavamo biti praktični u svakom pogledu. Izvrsno. Što se tiče programa za peti mjesec, da, evo, osim toga, na odjelu... Redoviti program, vjerojatno. Redoviti programi. Pokušavamo zadovoljiti razne teme, da bude više toga različitog, zanimljivog. Za djecu će, na primjer, biti glazbena radionica koju će voditi Melita Lovričević, Alkemija glasa i zvuka, izrazi svoj stav. Planiramo da bude na otvorenom, u parku, moglo bi biti vrlo zanimljivo. To jest, bit će sigurno vrlo zanimljivo, ako nas vrijeme posluži, definitivno će biti... To je predigra za dane grada. Ma sve je predigra za dane grada. Onda ćemo imati još i predstavljanje Nikole Poljaka, serijala Slikovnica iz fizike za osnovnu školu. Krajem svibnja bit će i kreativna radionica za odrasle, no ne želim još detalje o tome, bit će sve najavljeno na vrijeme. Imat ćemo i nešto ozbiljnijih tema što se tiče aktivnosti za odrasle. Predstavit ćemo knjigu Josipa Jambrača, Porijeklo hrvatskih institucija, i evo upravo dogovaramo datum za još jedno gostovanje Hrvoja Rupčića, koji je bio već kod nas u knjižnici prije 2-3 godine. Kreće promocija njegove knjige, putopisno predavanje u zemlji plemenitih ljudi. Naime, Hrvoje je putovao u Iran motorom. I izašla je vrlo zanimljiva knjiga, pa sigurno će tako biti i predavanje. Hrvoje nam je drag gost, dobar predavač i zanimljiv, pa se veselimo još jednoj suradnji. A recimo Pavao Pavličić, ima li on šanse da će Pavao se pojaviti? Pavao Pavličić uvijek ima šanse i nije bio već jako dugo tako, u Ivanić gradu, tako da... On je još uvijek u jako dobroj formi, tako da ga treba dovesti, jer on je stvarno ovdje, otkad sam ja radio u učilištu, kad je knjižnica bila zajedno, možda je bio prvi puta 80. godina, 84. ili ovako nešto. Tako da dobre tradicije i sa dobrim i kvalitetnim autorom kao što je on. A on je sada puno opušteniji nego što je bio možda nekada prije kad je bio profesor, tako da je dopustio da bude baš ovaj jedan ljudski lik pisa. Morat ćemo to ponoviti. Mislim da je prošlo više od 10 godina kada je zadnji put bio u Ivanić-Gradu. A možda da povežemo i pozovemo tako, Julijanu da, Matanović, tako je, da. Koja je bila također nekoliko puta naša gošća, ali vjerujem isto da je prošlo više od 10 godina kada je zadnji put bila tu. Pa jedno zanimljivo druženje možda za jesen. Da, zato što da tako treba produžiti malo, ne samo da se održi susret, nego tako da malo... Je. Da. Za jesen inače planiramo, oprosti što tako idem, naša velika obljetnica, 145 godina knjižnice. Već su u planu neke aktivnosti, već smo nešto dogovorili, no evo, neću izlijetati sa detaljima, ali evo... Ili ima neko ko je rođen 1877. da će možda biti počasno upisano? Ako nađeš, nekoga javi. Kako je sada zapravo dolazak ljudi, korisnika u knjižnicu otkad su ukinute ove mjere što se tiče Brnjica? Iskreno mislim da smo svi odahnuli. I mi koji tamo radimo i naši korisnici da su jedva dočekali. Evo, to je sasvim iskren odgovor i više dolaze. I nekako mislim da će se to pokazati i na samim brojkama na kraju godine, da će biti povećan broj posjeta i posudbi. Hvala ti lijepo. Evo, mi smo protrčali kroz ovaj najvažniji dio. Nadam se da ćeš biti opet gošća kad predigra završi što se tiče Dana grada. Prije još ljeta samoga. Zovite me opet, dolazim. Evo ga. Hvala ti Senka na iscrpnom i zapravo zanimljivom. Svi oni koji je interesira, evo, možete doći i odvrtite ovaj film još jedan puta. Ovo je bila naša ravnateljica gradske
knjižnice i čitaonice Ivanić-Grad, Senka Kušar-Bisić. Gledajte nas na društvenim mrežama, na YouTube-u, na portalu Volim Ivanić i do neke nove zgode. Čitajte u miru, kao što bi uvijek rekao, dobru lektiru.